Ovdje su uglavnom udruženja. Mnogo je pojedinaca kojima se mi želimo zahvaliti. Ali evo, tamo budu velike gužve, pa ne uspijemo pojedinačno progovoriti sa svima da se zahvalimo. A ovdje to nekako pokušamo, bar organizacije, neke ljude koji su, ajde kažemo, još direktnije pomogli, pa bilo da je to u nekom duhovnom smislu učesnika programa i svega onoga što doprinosi kvalitetu našeg 6. performansa. Nekako nam je naš Lukavac postao simbol i prepoznatljiv po ovom učešću u dobru, kako za lukavačke šehide, tako za šehide Srebrenice, ne znam, cijeli naše lijepe Bosne i Hercegovine. I ovdje kad se sakupimo, svako ima priliku malo u nekom užim krugu da kaže ono što je osjećao, eventualno ako nam može i ponuditi neke još ideje, rado prihvatamo, tako da jedni drugima u tom dijelu pomažemo kao kormilari u suštini, da svi na svoj način doprinesemo kvalitet. Mi moramo kazati prije svega da smo zahvalni muftijstvu Tuzlanskom, odjelu za brak i porodicu, da smo zahvalni posebnom Alimi Hasibi, koja evo godinama, dakle, osim ovog performansa koji je ona, gdje je ona zaista nosilac gotovo pa svih aktivnosti, ona godinama radi vrijedno u našem gradu. Evo da kažemo, našu djecu podučava vjeronauci i evo radi to na jedan poseban način, rekao bi sve sa mjerom, a srebrenički performans je opet nešto posebno. Dakle, to zasluga je prije svega njena da imamo u Lukavcu jedan takav događaj u tim vrelim julskim danima prije početka, evo da kažemo pred ukop, pred kolektivnu dženazu u Srebrenici. To smo evo 6 godina već imamo u Lukavcu i evo sada je tu nešto po čemu postajemo sredina poznata po kulturi sjećanja na genocid u Srebrenici. Imamo srebrenički performans, imamo u Lukavcu ulicu žrtava genocida, imamo u Lukavcu u toj ulici spomen obilježje žrtvama genocida. Dakle, Lukavac kao grad, kao sredina je, kada je u pitanju genocid počinjen u Srebrenici nad Bošnjacima, iskazao, čini mi se, svo ono poštovanje koje treba da iskažemo. Mi smo dočekali napaćeni narod Podrinja 1995. godine u vrelim julskim danima. Evo, tada smo se trudili da na nekakav način primimo te ljude onako kako najbolje možemo. Nije ni ovdje bila tada situacija dobra, mi to dobro znamo. I evo, veliki dio tog naroda je otišao u treće zemlje, kako se to evo kaže, ali je i jedan dobar dio Podrinjaca ostao ovdje u Lukavcu, evo, da živi sa nama. Prije svega, otkad sam došao ovdje kao župnik, već evo 2 godine, bit će 2,5 godine, ja želim da gradim taj suživot prije svega. Evo, ne samo suživot u mojoj vjerskoj zajednici, nego općenito i s drugim vjerskim zajednicama koje su ovdje nazočne, kako islamske, tako i pravoslavni, ali mi je jako drago da ove godine sam prethodne 2 godine nisam uspio da budem na ovom performansu, ali mi je jako drago što me gospođa Hasiba i pozvala. Inače smo i kolege u školi radimo i drago mi da sam mogao da budem dio toga performansa i da osjetim prije svega, ja neću reći gubitak, nego pobjedu. Pobjedu s Božje strane. Zašto? Zato što Bog daje snagu tim obiteljima koji su izgubile te osobe. I ovaj veliki genocid koji je se dogodio u Srebrenici, pokazatelj je samo jednu stvar koju moramo svi zapamtiti. Ubiti jednoga čovjeka znači ubiti čitavo čovječanstvo, bez obzira ko je tko bio vjere. Zato i kažem da mi je drago da sam bio od toga i uvijek ću se odazvati, bez obzira gdje se bilo što dogodilo
prije svega zločin, ubojstvo, ja ću biti naravno i daću podršku prije svega tim obiteljima koji su izgubile, kao što dajem i sada ovim putem podršku obiteljima koji su izgubile u Srebrenici i okoli, Bratuncu i tako dalje. I kažem, evo, i ovaj jedan pokazatelj i kažem zahvalnice koju ću primiti, ne kao osobno ja, nego kao župa, jer ovo pokazatelj je da i moji župljani koji, evo, kojim sam ja župnik, isto tako uz mene su tu i su pokazatelj da daju podršku, veliku podršku tim obiteljima koji su izgubile svoje najmilije, nažalost, u tome ratu. A samo jedno kažem, opet ću ponoviti, onaj koji je učinio to i koji je napravio to, evo, dragi Bog je onaj koji svima nama sudi, jednog dana ćemo svi doći pred njegovo lice i ja vjerujem i nadam se da onaj koji je napravio to neće baš proći bez kazne i osude.